Evo, sada sa 11. izložbom Antuna Motike iz serije Antuna Motike i 3. sa priključenim istarskim autorima predstavljamo Hedu Gertner, Predraga Spasojevića, Vinka Šajinu i Mladena Milutića. Mislim da smo ovime postigli cilj koji smo se zacrtali, a to je da uz Antuna Motiku, koji sad ima svoj stalni postav u Istarskom narodnom kazalištu i postoji stalni postav likovnog fundusa, u ovoj galeriji u Kalderovoj ulici, koja bi trebala postati ulica galerija i ulica likovnih umjetnosti, možemo predstavljati bogatstvo našega likovnog fundusa. Već u sljedećoj izložbi ićemo na mlađu generaciju i u svim sljedećim izložbama na sve mlađe generacije, tako da ćemo uvijek moći uspoređivati taj početak stoljeća i Motikino djelovanje od početka stoljeća do 50. godina do današnjega vremena. Jako mi veseli što mogu sudjelovati u ovom projektu izlagačkom, a posebno mi je čast recimo sa Motikom, koji mogu reći da sam čak ja zaslužen da jedan dio što je došao u Pulu, jer prvu izložbu u Istru sam ga ja dopeljao u suradnji sa pokojnim Glavanom i kasnije je došao u Pulu i onda su nastale daljnje komunikacije između vlasnika zbirke i grada Pule, tako da je rezultiralo otkupom ove zbirke koje neprocjenjive vrijednosti za grad Pulu i šire. Evo, danas se nalazimo u gradskoj galeriji Antuna Motike. Između ostalog ima su 4 rada ovdje izložena. Drago mi što čestujem na toj zajedničkoj izložbi, pored Spasojevića, Vinka Šajine, Hede Gertner i Antuna Motike. Izložba traje do 5. mjeseca. Koristim priliku da pozovem večeras je moje otvaranje u mojoj galeriji, u galeriji Milutić, u 21 sat, moja samostalna izložba. To je jedan projekat koji je išao na više mjesta, dakle na 6 mjesta po Istri, od Buja, Umuda, Višnjana, Pazina, Buzeta i sad konačno završava u Puli. To je jedan ciklus radova, posljednji ciklus, dakle, koji se zove Nebeski odrazi i izložba traje do 31.12. dakle do kraja godine. Što se tiče postave u galeriji, jako sam zadovoljan dakle postavom, kao što sam već rekao, i očekujem dakle dobar posjet i povoljne kritike na moj rad i na rad ostalih autora i mojih rada. Na neki način kulturu našeg grada, našu ostavštinu, da smo mi ti koji već ovdje duže boravimo, uz Ulix, uz Hasana Abdelganija koji je nedavno počeo. Nadam se da će se ova ulica, kako je krenula, pretvoriti zaista u ulicu umjetnosti, a mi smo uvijek tu da, ako ništa drugo, barem institucionalno i sigurno predstavljamo ono što zbirka umjetnina posjeduje, a posjeduje zaista ono što je bitno za likovnu umjetnost protekloga stoljeća,